U godini kada su svu novorođenu mušku djecu ubijali, jedno dijete je preživjelo jer ga je Allah odabrao. Allahovi poslanici Musa alejhiselam. Rođen je Musa, dijete koje je Allah sačuvao u rijeci. U Egiptu, među potlačenim sinovima Izraelovim, vladala je tjeskoba i strah. Ali te godine, u tišini jedne kuće, rodilo se dijete. Dijete čije će rođenje promijeniti historiju svijeta. U godini kada su faraonovi vojnici ubijali sve muške novorođenčadi među Benu Israelom, jedna žena je u strahu rodila sina. Njen stariji sin Harun bio je spašen, jer je rođen u godini kada su dječaci bili pošteđeni. Allah joj je nadahnuo u srce. Doji, a kad se uplašiš za njega, spusti ga u rijeku i ne boj se niti tuguj. Mi ćemo ti ga vratiti i učiniti ga poslanikom. El Kasas 7. Majka ga je u tajnosti dojila, tješeći se Božijim obećanjem. Dala mu je ime Musa. Kad su plać djeteta mogli čuti faraonovi vojnici, majka je odlučila poslušati naredbu gospodara. Teška srca isplela je korpu, posljednji put nahranila sina i krenula prema obali Nila. Kad je korpa dotakla vodu, Allah naredi valovima da budu blagi. Rijeka je postala tiha i nježno nosila dijete nizvodno, uspavljujući Musa. Majka, puna brige, naredila je svojoj kćerki da prati korpu niz obalu i da joj javi šta se dogodi. Korpa se zaustavila na obali ispred faraonove palače. Sluškinja je primijetila korpu i odnijela je u palaču. Kad ju je otvorila, u njoj je ležalo dijete. Asija, faraonova žena, osjetila je milost i ljubav prema tom djetetu. Zamolila je muža. Ne ubijte ga, neka nam bude radost i možda ga usvojimo. Faraon popusti, ne znajući da upravo odgaja dijete koje će ga srušiti. Tako je faraon, koji je naredio smrt svih novorođenih dječaka, postao skrbnik onoga kojeg je Allah odabrao da ga porazi. Njegovo ime, Musa alejhiselam.